A kao auto. B kao bicikl. C kao crv. Č kao četka. Č kao čuk. D kao drvo. Dž kao džem. Đ kao đak. E kao epruveta. F kao flomaster. G kao golub. H kao haljina. I kao igla. J kao juha. K kao knjiga. L kao lonac. Lj kao ljestve. M kao mrkva. N kao naranča. Nj kao njiva. O kao olovka. P kao prozor. R kao ruka. S kao stol. Š kao šator. T kao torta. U kao uho. V kao vrata. Z kao zec. Ž kao žirafa.